Dobro jutro ili dobar dan, dobrodošli u emisiju Eto ljeto. Evo, kraj nam je radnoga tjedna, petak je. Nadam se da onako radni tjedan je prošao što lakše, jer ovako visoke su vrućine, nije lako ni raditi po ovako visokim vrućinama, pogotovo ako niste u nekom klimatiziranom prostoru. Kao što je Ivana malo prije rekla, temperature su visoke, temperature mora je visoka, pa ne znam koliko se možemo osvježiti u moru, ali eto opet treba poći malo i na plažu i malo boje dobiti. Prije nego što krenemo u razgovor s našim gostima, ovako većina ih je već tu, pogledajmo vremensku prognozu. Danas pretežno sunčano i vruće, povremeno uz umjereno na oblaku. Vjetar slab do umjeren jugozapadni na Jadranu i jugo. Najniža dnevna temperatura zraka do 25, a najviša većinom između 30 i 32 stupnja Celzijeva. Biometeorološke prilike bit će kao i prethodnih dana uglavnom nepovoljne. Visoke temperature zraka kod osjetljivih skupina ljudi kao što su mala djeca, kronični bolesnici, starije osobe te ljudi koji rade na otvorenom mogu uzrokovati zdravstvene probleme, te se svima savjetuje pridržavanje preporuka o zaštiti od velikih vrućina. Pripaziti treba i na visok stupanj UV zračenja. A nakon vremenske prognoze, kao i svakog dana, ide Fit by Zrinko, naša rubrika. Evo pogledajmo kakav je Zrinko trening pripremio za kraj ovog tjedna. Dobar dan i dobrodošli u finalni tjedan. Petak je, to znači zadnji trening u ovome tjednu. Naša današnja tema bit će kor i stabilizacija trupa, vježbe za trbušne mišiće, to jest kompletan kor. Mnogima je to jako bolna točka i prva stvar koju dolaze da bi popravili u moju, na primjer, teretanu. Bez pravilne prehrane na to neće lako napraviti, ali evo, ojačat ćemo kor s ovim vježbama. Prva vježba, diranje peta, jedna strana, druga. Ukoliko vam je lako, pomaknite pete malo prema dole. Deset. Dobar. Danas radimo na jačanju našeg trbušnog zida. Idemo u bočni plank, bočni izdržaj. Prvo desna ruka. Dobar, prelazimo na lijevu ruku. Kratka pauza, 10 sekundi. Postavi, pripremi. Može. Deset. Tri, dva, jedan. Dobar. Idemo u most. Izdržaj u mostu. Podignimo gore i držimo. Što više kukove prema zraku, dignite. Stisnite stražnicu, koliko vam je lako, približite pete. Deset.
3, 2, 1, dobar. I zadnja vježba, plank izdržaj na laktove. Može. Opet ravno. Stisni stomak. Radimo 3 sekunde udah, 3 sekunde izdah. Deset sekundi još. Tri, dva, jedan, dobar. Ostanite malo dole, stegnuti. Eto, znači ko želi malo jače, intenzivnije, ove vježbe će se ponavljati 3, 4 do 5 serija. Tu dobijete jedan kompaktni trening u kojemu ćete izgoriti jako puno kalorija, ali vaše tijelo će vam biti izrazito zahvalno, pogotovo ovaj dio zbog jačanja kora prednje i zadnje strane. Puno ljudi ima problema sa kralježnicom baš zbog slabih trbušnih mišića. Eto ga. Lijepi pozdrav, vidimo se sljedeći tjedan u novim treninzima, novim izazovima. Ostanite uz nas, do slušanja. Nekako petak svi jedva čekaju jer znaju da dolazi vikend, da će možda izići vanka zabaviti se, a sljedeći vikend, točnije 9. srpnja, priprema se jedna zabava nakon 2 godine pauze, a riječ je o noći Dubrovačkog primorja. Više o toj noći, ko će pjevati, što očekivati, reći će nam načelnik općine Dubrovačko primorje, predsjednik turističke zajednice Dubrovačko primorje, Nikola Knežić i gospar Zoran Milić, predstavnik Skardone. Ja se ispričavam, gospodo, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobar dan. Evo, ispričavam se zbog greške. Evo, rekla sam 9. srpnja, sljedeći vikend, dugo iščekivana, 2 godine su bile pauze. Pa da, tako kako ste i naveli, znači evo, nakon 2 godine... mrtvila, korone, depresije, svega onog lošeg što se dogodilo turizmu i svemu u našoj okolici i u cijelom svijetu. Evo, ponovo se okupila ekipa volontera koja je to radila 15 godina i pokrenula ponovo iznova ili nastavila tu tradiciju koju smo imali, znači, svih tih godina. I ponovo smo u organizaciji jednog velikog eventa gdje će biti 3 izvođača, znači Klapa Iskon, Željko Bebek i Jasmin Stavros, koji će pjevati od, ajmo reći, 9 sati navečer pa do ranih jutarnjih sati u jednom ambijentu, znači, centra Slanoga, gdje će biti i popratni vatromet u ponoća, znači jedan event koji se događa godinama, koji svi vole u širem krugu, kako domaći, tako stranci. Evo, vraćamo se, pokrenuli smo se ponovo i želimo se vratiti najbolje i najbrže što možemo, da se ponovo pozicioniramo kao najveća festa u 7. mjesecu, a možda i u cijelom ljetu na širem dubrovačkom području. 2 godine su bile pauze, je li bilo teško organizirati ove godine? Pa gledajte, mi imamo jednu odličnu ekipu volontera, kako sam već rekao, ljudi koji su redom iz privatnog biznisa, koji ostave nekoliko mjeseci prije ove feste, koji se okupe i koji troše svoje slobodno vrijeme i svoje resurse da bi se dogodila velika festa. Ja im se to i ovaj putem zahvaljujem. Turistička zajednica kao nositelj, općina je uvijek tu desna ruka, Skardona koja nam putem izvođača pomaže svaku godinu i rješava nam taj dio produkcije i svega, tako da je teško, ali se uspije uvijek to napraviti. Reakcije su već sad s terena, evo 7-8 dana prije su odlične, ljudi su jako željni zabave, dobivamo feedback s terena da su izvođači pogođeni, da bi trebala biti dobra atmosfera, tako da cijena je popularna u preprodaji za 3 izvođača 80 kuna, na dan koncerta će biti 100 kuna, tako da u sve ovo što je poskupilo, mi nismo dizali cijenu u odnosu da prije 3 godine, tako da smatramo da je zabava zagarantirana. Vi ste isto jedan od organizatora. Tako je, Turistička agencija Skardona je suorganizator
godišnje noći Ljubavačkog primorja. Inače, ja sam u toj organizaciji, nas desetak smo izmislili tu priču 2006. godine nakon jedne nogometne utakmice. Sjetili smo se da bi trebalo nešto u mjestu napraviti. Ako je Slano ima svoju tradiciju od prije rata, mi smo prije rata, bio je Milo Hrnić, Vlado Kalember, bile su to je festa ogromna gdje bi poplutala cijela Rija koliko bilo ljudi. Dakle, mi smo to 2006. nastavili, pod nekim imenom Bila noć, pa je bila neka Slanska noć, pa je bila noć Ljubavačkog primorja. Dakle, nebitno kako se zove, bitno je da budu najbolji izvođači Hrvatske te godine i da bude jako puno ljudi. Je li teško doći do izvođača? Ipak dobra imena dolaze 9. srpnja. Pa čujte, nije teško zato što mi to radimo na vrijeme. Mi za novu godinu već znamo ko će pjevati iduće godine. Kako se riješite na vrijeme, međutim ta korona je stvarno napravila veliki problem. I sad se ponovo korona javila i u zadnjih 3 dana ja sam prodao 7 izvođača. Koliko ljudi žure da što prije organiziraju u 7., 8., 9. mjesec da je ne uhodi ponovo korona. Dakle, vidimo da je narod željan zabave. Tako smo vidjeli, što je rekao Nikola, po feedbacku koja se vraća, da se karte odlično prodaju na 7-8 mjesta, mogu reći gdje se one prodaju. Prodaju se u Cavtatu, u kafe Barzinu, prodaju se u Župi Dubrovačkoj, u dva kafića, Katamaranu i ovome, Tutto Bene, u Dubrovniku, u Giro i u Turčkoj zajednici Slano i u Stonu, u kafe Barkantu. Tako da, povratne informacije su odlične. Nadamo se da će kao svake godine Slano biti ono, centar zbivanja 9.7. Znači, kad završi ova noć Dubrovačkog primorja, već je lagano, kroz dogledno vrijeme, poče priprema za sljedeću godinu. Pa čujte, mi već od prilike znamo ko je sad ono top, recimo. Dalmatino je trenutno top i mi su već u pregovorima Dalmatinom za sljedeću godinu. Tako da ćemo znat, do nove godine mi znamo koja su tri izvođača. Digli smo neku ljestvicu da su to tri izvođača, produkcija je najbolja, u stvari vidit ćete kad dođete kako to u nas izgleda i festa je zagarantirana. U to ne sumnjam. Gospar Knežić, što još mogu očekivati osim ova tri vrhunska izvođača? Pa kako smo rekli, osim izvođača, znači bit će i vatromet, naravno ponuda pića i onih roštilja i svega onoga što prati tako jedan veliki događaj. Naravno, sigurnost je na prvom mjestu, tu ćemo skupa sa zaštitarima i MUP-om napraviti da se svi osjećaju ugodno, da se nikome ništa ne dogodi, uređenje prometa i svega onoga što to prati. To je infrastrukturno jedan veliki zahvat, ali zna se sve ko što radi, uključene su sve službe i najbitnije je da ljudi dođu, da se dobro zabave i da dođu sretni doma i da se nikome ništa ne dogodi i da to ostane, znači ono što se kaže, kad ovo prođe, da se o tome barem jedno 10-15 dana priča. A mi onda nakon toga idemo dalje u organizaciju kako Siđa, koji je ponovo u Slanom u centaru događanja, pa će u 8. mjestu biti neke gastro večeri koje će biti opet obogaćene za veliki broj ljudi. Tako da vratili smo se u te organizacije u punom smislu i nadamo se odličnoj sezoni i idemo raditi. Koliko bi bilo otprilike na prijašnjim, dok nije došla korona 2019. 2018. koliko bi otprilike bilo ljudi na noći? A gledajte, to su brojevi, pričamo od par tisuća, znači može biti 2-3 tisuće ljudi, možda i više, zavisi kako koju godinu. Imali smo 2018. Miša Kovača plus 3 izvođača, znači šta smo imali 4 izvođača i koncert se održavao na večeri kad je Hrvatska pobjedila i ušla u polufinale svjetskog prvenstva. Tako da to, imali smo dvije fan zone sa dva led ekrana. Ja mislim da u Hrvatskom niko nije imao na razmaku od 300 metara dva led ekrana, gdje je na svakom led ekranu po 1500 ljudi dočekivalo hrvatsku reprezentaciju i pratilo utakmicu. Tako da to je neopisivo nešto. To su događaji koji bit će i teško ponoviti, da se potrefi i sportska i kulturna i sva druga događanja, ali mi se ne bojimo, ako Bog da, da sve bude prošlo kako treba, idemo u novu godinu i tako i dalje. Evo. Ma mogu reći samo da imamo dva rekorda, to su 11. kad je Jelena Rozga bila najpopularnija u državi, tad je bilo, mislim da je samo prodanih 3000, još plus poklonjenih 1000, i 14. kad je Severina bila najpopularna, tad je bilo oko 4500 ljudi u Slanom, što prodanih karata, što grotis, što oni koji nam se provuku, tako da je jedno puna riva. Nadamo se da će i ove godine doći što više ljudi. Htjela sam vas pitati, evo ako, naravno, ne dolaze ljudi samo iz Dubrovačkog primorja, jel tako? Dođu ljudi iz Dubrovnika, iz Konavala? Ma ne, naravno, pa to je noć Dubrovačkog primorja, jer se događa u Dubrovačkom primorju, ali pazite, tu je
u tom velikom broju ljudi je, može se reći da je tu manji dio iz Dubrovačkog primorja, tu dolaze ljudi od Korčule, Neretve, to je u centru županije i dolazi cijela županija, otoci, barke, tu će biti baraka, stotine, tu će biti auta na tisuće, to je centralni događaj, otprilike čak je i na poziciji centra županije, tako da tu imate u jednom trenutku kolone na magistrali iz smjera prema Splitu ili prema Dubrovniku u kilometrima, tako da to je samo pozicijski u Dubrovačkom primorju, a to je, ajmo reći, čak županijska razina zabave. Znači, rekli smo, sve je spremno, karte se dobro prodavaju. Pa da, spremno je, naravno, uvijek ima detalja, znate kako, kad uđemo u zadnji tjedan, sad će početi nervoza, jesmo li sve, nakon dvije godine, uvijek imate neki strah da ste nešto zaboravili, ipak malo smo ispali iz ritma, ali, govorim, ono, zasjeda se svaku večer, sjedi se, prebraja se, koje što, dijele se zadaci, svi su puni entuzijazma, volonteri su čak i nabrijani, iako smo se bojali da neće biti, tako da, evo, za sad sve štima, samo da nas posluži lijepo vrijeme i da bude dobra zabava. Evo. Nisam vas pitala... Ne bojimo se, čak Marčima, još jednu stvar, ne bojimo se nimalo Ultri u Splitu, što je isto uveče, to nam uopće ne smeta. Bez obzira na Ultru imat ćemo vrhunski odaziv ljudi. Dobro, to su dvije različite noći, dvije različite priče. Ja uvijek rečem, svaki proizvod ima svoga kupca, tako naravno. I da svaka takva noć ima svoje slušatelje, ja ne sumnjam da će slano biti puno. To je više bila šala, Naravno. Što sam vas još htjela pitati, spominjete volontere, evo par puta ste ih spomenuli, pa evo, koji broj volontera, koliko ljudi radi? Pa tu se radi od nekih, osnovni tim je desetak ljudi, a onda plus priključuju se tu večer i ostali. Ali tih desetak ljudi su srce te cijele priče, zato što mi ćemo se dvojica pojaviti na televiziji, ali mi smo samo dvojica od tih deset. Tako da trebalo bi sad svih njih tu, oni ne žele se ni eksponirati, ni da se njihovo ime negdje spominje, a ljudi odnesu na svojim leđima jedan dobar dio posla, jer, govorim, to je stvarno ozbiljan infrastrukturno i na sve druge načine, i sigurnosno, i sa svih aspekata organizacijski problem, jer, znate kako, zašto drugi ne organiziraju tako velike zabave? Zato što je to jako zahtjevno, jako puno treba truda i rada, nekoliko mjeseci ranije, zadnjih mjesec, jako puno, zadnjih tjedan još više, i tu stvarno ono, mi kad se probudimo sutra ujutro 10. i kad dođemo na kavu i kad bude sve čisto, uredno, pometeno, kad to sve završi, mi isto malo odahnemo, jer to je stvarno ogroman zalogaj, ali evo, nosimo ga sve te godine i nadamo se da ćemo ga nositi još dugo. Samo vam kažem jedan podatak, dakle što se tiče parkinga, 11 ljudi radi na parkingu to večer, od 8 do 3 ujutro, dakle vi kad skrenete u Slano, vas 11 ljudi čeka dok se vi parkirate na vašoj bici. Dakle, da ste sigurni parkirate. Dakle, eto vam, koliko je to težak i zahtjevan posao? Zaluta neki turist. Zaluta turista dosta, pa mi ćemo imati samo na području općine tad najmanje jedno 2000 turista, što u kampovima, što u... Pazite, mi nemamo što to ne isticat. Znači, mi smo uvijek bili destinacija u kojoj je veliki broj ljudi dolazio iz BiH, graničimo s njima na kilometar udaljenosti, i veliki broj ljudi iz Bosne i Hercegovine, koja nam je granica isto kao i Neretva, Pelješac i ovamo Župa, Konavle, otoci, i veliki broj njih dolazi. Tako da bit će tu svega, bit će tu razno raznih nacija i svega, ali govorim, bit će dobra zabava, to je najbitnije. Gospodo, hvala vam puno što ste došli i najavili Noć Dubrovačkog primorja. Hvala vam. Hvala vama na pozivu. Dragi gledatelji, evo, počelo se nešto događati. Dvije godine smo bili pauzirani što se tiče zabave, plesanja, pjevanja. Evo, 9. srpnja, sljedeći vikend. Ako nemate ništa u planu, put Slanoga. A sa mnom ispred kazališta Marina Držića nalaze se dvije preslatke djevojčice koje su već bile u programu Libertas televizije u našoj dječjoj emisiji Mirelica Pričalica. I toliko su bogato znanje pokazale o zaštiti okoliša da smo ih odlučili ponovno pozvati u našu live emisiju. Eto ljeto, ali čekali smo da prođe škola i sve one školske obaveze. Sa mnom su Ivana Pavlović i Iris Milić. Cure, dobro vam jutro. Hvala također. Ljepotice moje. Evo, ovako kako sam rekla, završila je škola, školske obaveze su gotove. Evo, Ivana, pošto ti držiš mikrofon, reci mi ti prvo, kako ti provodiš ove ljetne dane? Pa, većinom idem na kupanje, igram se oko kuće s prijateljicama.
Tako, najčešće. A gdje se kupaš? U Kuparima najčešće, zato što mi je to najbliža plaža. Bila sam pošla i na Mandrač, tak te. A čega se igrate? Čega se igraš s prijateljicama? Pa s prijateljicama oko kuće i bratom se igramo lovice, nekih igara i tak toga. I jesi sretna sad što je napokon škola završila, što možeš uživati? Da, baš sam sretna. Kako je prošla škola, je li sve prošlo u redu? Da. Zadovoljna sa svim emocijama? Da. To je najbitnije. Iris, kako ti provodiš ove dane? Pa igram se sa sestrom i redicom, malo pročitam knjige, onda se kupam ili na plaži ili u bazenu, kad nema gostiju. Ovo zapele su mi knjige, za uho, što čitaš, koje ljetno štivo čitaš? Pa ne čitam baš neku ljetnu, ali koliko je duhovi. Dokle si stigla, jesu li se pojavili duhovi? Pa i nisu još, tek sam je počela čitati prije nekoliko dana. Ti voliš čitati, jel tako? Pa baš i ne. Yes, tako je, sad sam se sjetila, ti Ivana voliš čitati, jel tako? Pa da, volim čitati. Ja čitam isto jednu knjigu dugu preko ljeta, imam baš puno nastavka, Pet prijatelja se zove. A, voljela sam i ja te knjige, baš su lijepe. Da, tako je, pa što onda, kraljica moja, ne voliš onaj čitati? Kako si se odlučila za pročitati Koko i duhovi? Pa mama mi je rekla da su zanimljive priče, da ima kao puno pustolovina, tajnih mjesta, uvijek neki prijateljski razgovor, pa meni to došlo da malo pročitao. Bravo, Iris, bravo, i pročita je, zanimljiva je, uzbudljiva je knjiga, isto kao i Pet prijatelja. A cure, ono što vas ja hoću pitati, onako kad smo bili u Mirelici pričalici, pokazali ste bogato znanje što se tiče zaštite okoliša. Kako si ti ono meni, Ivana, bila rekla, u koju kantu što ide? Pa, u žutu ide plastika, u plavu ide papir, a u zelenu ide staklo, u, ajmo reći, svjetlo smeđu ide tekstil, mislim, tako je roba, a u crvenu ide te otrovi, tako te, a u ovu, kako se zove? Ili zelenu? Ne, nego smeđu, ne smeđu. U smeđu ide bio otpad, a u, kako ono? Mazio je slobodno, Iris, kako onda se kičuje? U sivu ide metal, da. A u smeđu ide bio otpad, ono, u smeđu kantu još može ići i 100% pamuk, sve to. Bravo, cure, pa treba, stvarno ima tu puno toga, treba to sve i zapamtiti, a recite mi, zašto je bitno razvrstavati otpad? Zato što ako mi čuvamo okoliš, tako čuvamo i sebe, jer sve što napravimo u životu nam se vraća. Aha, zanimljivo si to rekla. Ako mi sad idemo, šetamo putem, evo, šetamo nekom šumom i bacamo plastiku po šumi ili u more, šta se može dogoditi? Naprimjer, ribe mogu se zadaviti, jesti na životinje, jer one misle da je to hrana. Tako i mi možemo sebe razboliti malo, da, kad, jer kad ribe to pojedu, ako mi ulovimo te ribe, u ribama ima mikroplastika, pa to mi isto pojedemo, pa nije to baš dobro. Pa se ne mora bacati smeće u vodu, a i u prirodu, ma nigdje. Tako je, imamo u biti kante za smeće, jel tako? A reci mi, Ivana, kako ti čuvaš okoliš? Pa, ja kad vidim neko smeće, ja ga često pokupim, bacam svoje smeće u kante. Ako mi nema, na primjer, određenih kanta boja, ja to sve bacim u jednu i tako. A da vidiš nekoga, neku prijateljicu iz predškole, negdje da baca smeće po podu, kako bi joj se ti obratila, na koji način bi joj pristupila? A rekla bi, nemoj to bacati, zato što ćeš tako zagaditi okoliš i sebe. A ti, Iris? Ja bi rekla da tu digne spoda, a šta ako ne digne spoda, svejedno ću ja dignut ako nije moje. Bravo, bravo. Znači, toliko ste dobre i odgovorne i svjesne tog problema da ćete zapravo pokupiti za nekoga. Jeste li možda sudjelovali na nekoj akciji čišćenja? Ne još. A jel imate želju? Pa da.
Ja nisam isto ni sudjelovala, bih htjela. Je li znate kako to izgleda? Da, vidjela sam ja nekoliko puta na televiziji te akcije čišćenja i to sve. A recite mi, kako još možemo čuvati okoliš? I zašto je bitno čuvati okoliš? Pa, bitno... A da, rekla si, ali evo, ajde ti ponovi, pošto sam si i ja ponovila. Znači, bitno je zato što ako mi bacamo svuda smeće i to sve po prirodi, to će nam se opet vratiti, sve nam se vraća u životu. Bravo, ma imaš pravo. Ja kad sam postavila pitanje, onda sam se sjetila da sam te to već pitala. Dobro, moje cure, ja sad znam gdje god ste vi, da će oko vas biti sve čisto, da ćete pokazati drugima da treba čuvati naš okoliš, kao što je rekla, ili kao, evo, možemo ispojiti to dvije, vas dvije što ste rekle, znači ribe papaju, pa onda nađemo tu mikroplastiku u njima i onda ćemo mi tu ribu popapati, znači sve se vrti u krug, čuvamo okoliš, čuvamo nas same. Biste se složile da. Sa mnom. E sad mi još recite, kako ćete provesti ostatak ljeta, Ivana? Pa igrat ću se i dalje oko kuće, malo ću trenirati. Što ćeš trenirati? Pa ja imam treninge preko ljeta, judo treniram. Aha. Dobila sam nedavno žuti pojas. Čestitam, bravo, čestitam. Voliš judo? Da, bila sam već na natjecanju u Crnoj Gori. Bravo! Jel ti bilo lijepo? Da. Jel ti bilo lijepo, vidjela si Crnu Goru, što ti se čini? Pa lijepo, bila jedno, odjednom počela pada kiša dok su se vozili. Ajme, ali doživljao, jel tako? Da. A reci mi, kako ćeš ti provesti ljeto? Pa ne znam, iću negdje, kupaću se, igraću se s rodicama, s prijateljima, s prijateljicama, možda se s nekad s Ivanom pođem kupat. I tako dalje. Ne znam šta reći više. A u koji ćete vi sad razred na jesen? Treći. U treći. Jeste li spremne za treći razred? Pa da, mislim. Nema novih predmeta, nema ništa, to tek dolazi u petom. U četvrtom? Šta ćete dobiti u četvrtom? Pa jezike, njemački, italijanski, ne znam koji, francuski, španjolski. Aha, to ćete moći birati? Da, ali moćemo to birati u trećem razredu, ali to ćemo tek učiti u četvrtom razredu. Dobijemo samo krajem trećeg razreda, kao neke listove što su osnovne riječi tog jezika. A reci mi, koji ti je jezik najprivlačniji sad od svih tih što si nabrojala? Njemački. Guten Tag. To ti znači dobar dan. Ivana, koji bi ti predmet, ovaj jezik izabrala? Pa ne znam, svi su lijepi. Habla español, parla italiano, to je sve što znam ja reći na ovim drugim jezicima. A učite li već engleski? Da. Kako ide? Super. What's your name? My name is Ivana. How are you? Good. Bravo, super ste mi, cure. Hvala vam puno što ste mi došli u emisiju, malo porazgovarali sa mnom i o školi, ali i o zaštiti okoliša. Imate li što za reći za kraj? Samo želim pozdraviti našu učiteljicu koju smo se razdvojili iz produžene. Imaš i ti, Ivana, nekoga za pa pozdraviti. Da, ja isto želim pozdraviti našu učiteljicu, usput ona je trudna. Aha, znači čeka bebu, dobro. Da. I još šta? Pa ništa. To je to. Super. Želim svima sredno ljeto. Divne ste cure, hvala vam puno što ste došle. Evo, čuli ste kako male glavice razmišljaju, kako treba čuvati okoliš, kako će nam se sve to vratiti što ne budemo čuvali. Njima dvijema, ali i svima koji su završili školu, želimo što bolje ljeto, da se izigraju, isplivaju, zabave, opuste i pripreme za sljedeću školsku godinu. Vikend, iako je ljeto, vikendom neki koji neće možda izaći vanka, neće se prošetati, neće se zabaviti, ostaće unutar svoja četiri zida, pogledat će koji film. U filmskoj večeri, kratkom prilogu, pogledajmo što vam je pripremio Robert Žarak.
I ovaj petak ne propustite filmsku večer na Libertas televiziji. Ovaj put predstavljamo vam film Smrtonosna izdaja. U ovoj napetoj kriminalističkoj drami bivši CIA operativac na novom tajnom zadatku bacio se u krijumčare drogom u Sjevernoj Americi. Iako je mislio da sve ide savršeno, njegov zadatak je razotkriven i kartel ga se odlučio riješiti tako da ga izbacio iz aviona. No agent je preživio, sada mora pronaći čovjeka koji ga je pokušao ubiti kako bi spasio svoj život i život žene koju voli. U filmu glume Luke Goss i Nestor Carbonell. Zato svakako ne propustite film Smrtonosna izdaja večeras u 22:30 na Libertas televiziji. A moji sljedeći gosti su umjetnici, jedna gošća izlaže radove u ateljeu Politika u sklopu Le Petit Festivala koji je otvoren 23. lipnja. Drugi gost je kantautor i glazbenik, riječ je o Mari Graši i Martinu Ladiki. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. Dobar dan. Je li može, se drža mikrofon, može, sve može. Evo, kao što sam rekla, Le Petit Festival 23. lipnja je otvoren. U ateljeu Politika izloženi su vaši radovi, s time i otvoren festival. Evo, možete li nešto više vi reći? Tako je. Tema ovogodišnjeg festivala je povratak prirodi. Tako sam ja pozvana da izložim svoje grafike koje se sastoje od prikaza biljaka u galeriji Politika. Sa mnom još izlaže jedan umjetnik iz Turske, jedan iz Švedske i jedna mlada dubrovačka umjetnica. Izložba je otvorena do kraja festivala, znači do 4.7. tako da pozivam sve da dođu pogledati izložbu. Koliko dugo ste stvarali svoje radove i što se može vidjeti? Pa radovi nastaju zadnje 2 godine, rekao bih. To je, dvije tehnike su u pitanju. Jedna je drvorezi na kojima urezujem motive šume, a drugi su ovi otisci biljaka, znači to su otisci na želatini za kolače. To je jedna eksperimentalna grafička tehnika s kojom se dobe vrlo zanimljivi rezultati. Zanimljivo, kako ste došli na tu ideju? Pa zapravo tehnika postoji još negdje od 1950-ih, ali nije baš tako poznata. Slučajno sam nabasala istraživanjem na nekakve radove jednog Amerikanca, pa sam se samo kušala u tome i uspjela i sad dalje razvijem tehniku. Spomenuli ste i drvorez, evo za gledatelje koji možda nisu toliko upoznati s tim nekim tehnikama, što je drvorez? To je grafička tehnika gdje se na podlogu drva prvo iscrta, zatim ureže motiv. Dakle, sve ono što želite da se vidi kasnije na otisku, što želite da bude u boji, to će ostati ispupčano, sve ono što želite da se ne vidi, to ćete izdubiti par centimetara u drvo i tako dobite kao nešto kao štembilj, ajmo to tako reći. Koliko dugo traje stvaranje tog motiva na drvorezu? Pa ovisi kakav je motiv, ali ne znam, stvarno nikad se nisam mjerila vrijeme, ali uvijek to radim s velikim guštom, pa ono, uživam u svakom trenutku. I onda vrijeme brže i prođe. Ovo se dogodi onako kao u sekundi, samo zašto pa te u live-u, htjela sam reći Martine, evo imat ćete nastup u Kneževu dvoru, vi ste kantautor i glazbenik, evo možete li nam nešto više reći o nastupu? Hoću, hvala. Dakle, to će biti kraj festivala u ponedjeljak 4. srpnja u Kneževom dvoru. Biće večer posvećena Juri Staniću, velikom hrvatskom kompozitoru i pjesniku, koji je suradnik i veliki prijatelj festivala i našeg Vinka koji organizira festival. Oni su, da, veliki prijatelji bili i Jure nas je napustio lani i evo zato je i ovaj festival i ta večer posvećena njemu i sada svugdje gdje idemo, bili smo i na Mljetu pa smo i tamo svirali Juri, jučer na Skalinama i tako kroz cijeli festival ga osjećamo tu i s nama je. A u Kneževom dvoru, dakle, nastupat ću ja kao kantautor, ja na gitari,
Pišem svoje tekstove na hrvatskom i pratim se sa gitarom. Pjevam o ljubavi, o svijetu, o životu, pravdi, nepravdi, biljkama, pčelama, rijekama, granicama, svašta nešto. Biće i gudački kvartet nastupati, isto izvoditi Vinkove pjesme. I mlada jedna pjevačica Karla će pjevati Vinko Prizmić, čarobnjak, pjesnik čarobnjak, će nas nadahnuti svojim riječima. To će biti u ponedjeljak, dakle u Kneževom dvoru. A u nedjelju u Kneževom dvoru će biti predavanje kako je tema povratak prirodi. E, baš nam curama što su bile prije vas pričale o zaštiti okoliša, kako treba čuvati prirodu, i sad je i ovdje divno, tematika vraćanje prirodi. Evo, ovo je naš plakat, napravio je jedan isto divan slovenski umjetnik. Ritour à la nature, ja ne znam baš francuski, ali tako to piše. Čuvajmo svoju zemlju, ona je naša majka, bez nje, mislim, svi smo povezani, ako... Banalan primjer, nestane pčela, nestane paradajz, nestanem ja. Tako da, jako lijepo da pričamo sa mladima, sa djecom o zaštiti okoliša i da oni pričaju s nama, jer ja sam dobio dojam da je njima to intuitivno, kao što je bilo i meni kad sam bio mali, a sad se moram da prisjetiti. Uglavnom, la la la. Božje biljke u nedjelju u Kneževom dvoru. Dakle, doktor Saša Lučić, tu isto iz Dubrovnika u Italiji djeluje. On će zajedno sa Anom iz Belgije, homeopatkinjom i isto veliki znalac bilja, imat će predavanje, dakle, zaboravljene božje biljke ili lijekovi farmaceutske industrije. Dakle, ajmo reći da će se koncentrirati na to koliko u prirodi možemo naći lijeka za tijelo i dušu i kako možemo prilagoditi svoj život da se bolest možda, da spriječimo bolest prije nego se i razvije, i kako se možemo liječiti prirodom i tako sve u sklopu ove teme. To je jako zanimljivo predavanje. Je li vam ovo prvi put da sudjelujete na Le Petit Festivalu? Da, prvi put da sudjelujemo na Le Petit Festivalu. Kako je došlo do suradnje? Pa zapravo ja sam došla nekako preko Martina. A možda da vam on kaže kako je upoznao Vinka. Pa evo, Jure nas je spojio neobičnim putevima. Vinko i ja smo se upoznali na posljednjem ispraćaju Jurinom prošlog ljeta u Ozlju. Odakle, mi smo iz okolice, ona iz Karlovca, ja sam iz okolice Karlovca, blizu Ozlja. Tamo je Jure proveo svoje posljednje godine i... Sada da idem u detalje, sprijateljio se sa mojom tetom, teta je organizirala ispraćaj i Vinka je pozvala. Vinko je to tako lijepo priredio, jednu duhovnu predstavu. I tamo smo se mi upoznali i on mi ispričao sve o Le Petit Festivalu, ja sam bio oduševljen. Ja sam njemu svirao, on je rekao, mogli bi mi iduće godine nešto. I tako smo nastavili komunikaciju, krenulo. Da, tako je krenulo. Pozvao je mene i Mariju, nekako smo se, sve se to zaokružilo, sklopilo, Marijini radovi, božje biljke koje ona otiskuje, ljekovite, ove one biljke, i moje pjesme koje isto tako tematiziraju prirodu i ljubav. Vive l'amour, to je festivalski moto. Živjela ljubav. Živjela ljubav, tako je. I slažem se s time. Htjela bih pitati Mariju, koliko je vaših radova izloženo u ateljeu Politika? Izloženo je 15 radova. Da. I oni su svi nastajali u dvije godine? Tako je. Jeste li vas nešto možda, da vas nisam pitala, htjeli biste napomenuti? Ne znam, jesmo li rekli da smo bili prekjučer, pred dva dana na Mljetu. Smo bili na Mljetu, na otočiću Svete Marije u klaustru samostana benediktinskog je Marija izlagala radove
i ja sam svirao i doktor Saša Lučić je također imao uvertiru u ovo nedeljno predavanje, pričao je, bili smo tako u lijepom ambijentu tog vrta u kojem rastu i lavanda i metvica i razne biljke i rade oni na tome da vrt bude baš pun ljekovitog bilja. I tako smo u tom ambijentu nekako više za te biljke i za te zidove i za ta sjećanja tamo izlagali radove i svirali i međusobno pričali o važnosti svega toga. To je bilo krasno na Mljetu. I još Mljet prelijep, evo ja sam predivan. Nedavno bila na Mljetu, prelijep otok, odmor za dušu i tijelo. Evo, Martine, rekao si da ćeš nam nešto svirati. Rado. Evo, pa možeš Mariji predati mikrofon, lagano se pripremiti, na gitari će nam nešto odsvirati Martin, kantautor i glazbenik. Jel me čujete? Evo ovako, je li treba i zapjevati i... Pa možda, da. Evo, ona nek drži za glas, ja ću za gitaru. Ajde, evo. može. Da sam rođen od mora, ja bio bih val, tražio brodove, obale, stijene. Da sam rođen od zemlje, možda bio bih žito, pa postao kruh i našao gladne. Al sam rođen od majke, pa tražim ruke, pa tražim grudi i za tobom žudim. Ja rođen od majke, očima gledam i tvoje tražim da im se predam. Da sam rođen za nebo, možda bio bih ptica, širio krila, savijao gnjezda. Da sam rođen od sunca, ja bio bih svjetlo i budio ljude i jutrima nježno. Al sam rođen od majke, pa tražim ruke, pa tražim grudi i za tobom žudim. Ja rođen od majke, očima gledam i tvoje tražim da im se predam. La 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 la. Da sam rođen od mora, da sam rođen od zemlje, da sam rođen od sunca, da sam rođen za nebo. Pa sačekaj malo, ja jesam iz mora, od zemlje za nebo, rođen od sunca i takav te nađo. Tvoje tijelo je zemlja, u očima sunce, morska rodi te pjena. Prelijepo. Evo, prelijepo. Malo ćemo improvizirati. Hvala, hvala. Evo i gosti koji su oko nas pljeskaju. Ovo je stvarno bilo prelijepo, prelijepa pjesma, prelijepa melodija. Željela bih vam se zahvaliti i na pjesmi što ste nam odsvirali i što ste došli i porazgovarali i o izložbi i o koncertu koji će biti, ako se ne varam, u ponedjeljak. U ponedjeljak. Hvala vam puno. Hvala vam. Bilo nam je lijepo. Tako je, hvala vam što ste nas pozvali da to dokumentiramo i Vinku puno hvala što organizira i Dubrovniku svima hvala. Prirodi. Viva la Muri,
I čuvajmo se prirodi, tako je. Vratimo Hvala. Se prirodi i čuvajmo je. Evo, čuli ste, dragi gledatelji, ovaj prelijepi nastup. Ukoliko još želite od Martina poslušati pjesama, što reći, osim u četvrtak, zašto sad pošlo u četvrtak? U ponedjeljak, 4. srpnja, posjetite Knežev dvor, vratimo se prirodi. Libertas televizija ovog vikenda za vas priprema pravu glazbenu poslasticu. Ne propustite sutra emisiju Libertas Grooves koja se oblači u svoje ljetno ruho. Voditeljsku palicu i DJ Pult preuzima Ivana Bačić, u glazbenom svijetu poznat je kao DJ Ives. Pozdravio. Pozdrav Ante. Znači, počele su gaže. Treba nekome predati štafetu. Tako je. A evo, kome drago me nego tebi. Odakle ideja, mene? Pa, ti imaš ovako televizijskog angažmana, kamere se ti poznate. Priveli smo još jednu emisiju, eto ljeto kraju, došli smo pred vikend, što reći, jesam dragi gledatelji, uživajte u vikendu, provedite ga, iskoristite ga, okupajte se, opustite se i pripremite se za novi radni tjedan. Mi se vidimo ponovno u ponedjeljak, a do tada puno pozdrava primite i od mene i od Marina Držića. Pozdrav!